Evo, mislim da sam našao u čemu je problem i zašto ima onako čudan zvuk. Problem je u ovom ovdje lančaniku. Evo, pogledajte koliko on ima lufta, koliko se to miče u svim smjerovima i kako lanac ide preko njega, tako prenosi vibraciju na zvonu. A zbog toga je lanac na jednom dijelu zategnut, a na drugom nije. Upravo zbog tog lufta u ovom lančaniku. Eto.